Jadranovo je i ove godine obilježilo blagdan Svetoga Jakova, zaštitnika mjesta. Procesija sa kipom Svetoga Jakova i misa u crkvi Svetoga Jakova pokazatelj su da mještani istinski njeguju stare običaje i tradiciju mjesta. Tvoje usne, moje rekoše ime, svoju lažu, sada ostavljam žalu, odsad idem, kamo šalješ me ti. U Jadranovu odvija centralni događaj manifestacije Jakovlja 2013. Naime, Jadranovo danas slavi blagdan svoga zaštitnika, Svetoga Jakova. Procesija sa kipom Svetoga Jakova evo upravo pristiže na rivu i kreće do crkve Svetoga Jakova gdje će se održati svečana sveta misa. Sveti Jakov apostol brat je Svetog Ivana apostola. Po zvanju su bili najprije ribari. Isus ih je nakon jednog njihova ribarenja pozvao da ga slijede. S mjesta su napustili svoju lađu i obitelj i pošli za Isusom. Nakon silaska Duha Svetoga na dan pedesetnice i nastanka crkve, Jakov je hrabro i odlučno navještao evanđelje Isusa Krista po svojoj Palestini. Neki nepotvrđeni izvori govore da je čak u svom apostolskom zanosu otišao sve do Španjolske. Tako je sveti Jakov prvi od apostola posvjedočio svoju vjeru i svoju vjernost Kristu mučeničkom smrću. Njegovo tijelo je preneseno u španjolski grad Kompostelu, koja je u srednjem vijeku zbog toga postala jedno od triju glavnih hodočasničkih mjesta, uz Jeruzalem i Rim. Pod imenom Santiago, sveti Jakov je postao zaštitnik čitave Španjolske. Procesija sa kipom svetoga Jakova zapravo je u Jadranu već postala dio tradicije. A sama manifestacija Jakovlja 2013. traje već cijeli tjedan. Puna je kulturnog, zabavnog, sportskog i vjerskog programa. Manifestacija završava u subotu 27. srpnja, a dan ranije u petak svi posjetitelji moći će uživati u vatrometu točno u ponoć. O Bože, zar si pozvao me? Procesija koja je sa kipom Svetoga Jakova krenula sa mora upravo stiže ispred crkve Svetoga Jakova, gdje će se održati svečana sveta misa, a koju predvodi ovogodišnji mladomisnik Nikola Gajić. Jakov se obično prikazuje sa šeširom na glavi kao putnik. Na šeširu ili na odjeći mu se nalaze Jakobove školjke. U ruci mu je štap i čuturica, te knjiga ili crkva kojoj je patron.